Jednostavna razlika. Know, knows, knowing, new i known na engleskom jeziku. Prije nego što počnemo, nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme, subscribe i na malo zvono kako biste dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. Dakle, naš prvi glagol je know. Know, upamtite, je glagol koji znači znati i upotrebljava se u sadašnjem vremenu najčešće. Dakle, kada je u pitanju present simple, u ovom obliku se upotrebljava u svim licima osim u trećem licu jednine. Također se može upotrebljavati sa will za neke buduće radnje. Dakle, kada pričate o budućnosti, onda možete koristiti glagol will, odnosno u tom slučaju je pomoćni glagol will koji stoji ispred know. I know you. Poznajem te. Naravno, know je naš predikat, glavni glagol. I know the answer. Ja znam odgovor. I will know the result tomorrow. Sutra ću znati rezultate. Dakle, will know, znaću. Dakle, odnosi se na buduću radnju. Dakle, sutra ću znati koji je zapravo rezultat, kako sam uradila na testu i tako dalje. Dakle, ono što je bitno jeste da znate da se know upotrebljava u svim licima osim u trećem licu jednine i naravno da se najčešće upotrebljava kada je u pitanju sadašnje vrijeme. Kada imamo glagol, odnosno pomoćni glagol will, ispred našeg glagola know, onda se odnosi radnja na neku buduću radnju, dakle na budućnost. I know you. I know the answer. I will know the results tomorrow. I prelazimo sada na knows. Knows se upotrebljava kada je u pitanju treće lice jednine, kada su u pitanju he, she ili it i naravno upotrebljava se u sadašnjem vremenu kao i naš glagol know. Dakle, know se upotrebljava u svim licima osim u trećem licu jednine kada se upotrebljava upravo knows. He knows, on zna, she knows, ona zna, it knows, ono zna. Naravno, vidjet ćemo po primjerima kako se upotrebljava. She knows my name. Ona zna moje ime. Ona zna. She knows. Treće lice jednine. Naravno, u pitanju je present simple jer imamo nastavak s. Sally knows where the store is. Sally zna gdje je prodavnica. Naravno, umjesto zamjenica he, she ili it, mi uvijek možemo da upotrijebimo i ime kao što je Sally. Sally knows where the store is. He knows where I work. On zna gdje ja radim. Dakle, ponovo je u pitanju treće lice jedine. He knows. Ono što je bitno jeste da znate da se know upotrebljava u svim licima osim u trećem licu kada je knows. She knows my name. Sally knows where the store is. He knows where I work. I sada prelazimo na knowing. Dakle, knowing se razlikuje drastično od naših glagola know, knows i tako dalje. Dakle, knowing nije glagol. On može da bude pridjev ili imenica. Dakle, knowing kao pridjev se koristi kada neko zna neku tajnu ili je svjestan nečega, a knowing kao imenica se odnosi na znanje. He had a knowing smile on his face. Imao je osmijeh na licu koji ukazuje da je svjestan, odnosno da zna nešto. Dakle, knowing smile, knowing je naša riječ koja opisuje naš smile. Dakle, knowing je pridjev koji opisuje našu imenicu smile. A knowing smile. The children's thinking and knowing will increase with age. Dječja razmišljanja i znanje će se povećati sa godinama. U ovom slučaju imamo knowing kao imenica koja se odnosi na znanje.
Dakle, ono što je bitno za vas jeste da znate razliku da knowing nije glagol, da je pridjev i da je imenica. Kao pridjev otkriva nešto. Dakle, vi znate neku tajnu i naravno kao takav se upotrebljava kako bi opisao neku imenicu, kao što je naš primjer a knowing smile. A knowing također može da bude imenica koja se odnosi na znanje. I sada prelazimo na new. New nije nešto novo, već new sa k potiče od našeg glagola to know, a to znači znati, međutim new znači znala, znao, dakle odnosi se na prošlo vrijeme kada je u pitanju past simple. A past simple se upotrebljava za radnje koje su se dogodile u prošlosti i koje su se tada završile. I knew all of the answers. Znala sam sve odgovore. Dakle, knew je naš glavni glagol, odnosno predikat u našim rečenicama. Dakle, ja sam znala sve odgovore i tačka, ta radnja se završila. Dakle, ja tu radnju ne mogu da promijenim. I zbog toga je u pitanju past simple. I imamo nobody knew where he was. Niko nije znao gdje je bio. Dakle, on je negdje otišao i niko nije znao gdje. Nobody knew where he was. They knew where I work. Oni su znali gdje ja radim. Dakle, they knew where I work. Dakle, ovo je kombinacija vremena. Oni su znali, ali ja i dalje ovdje radim. Dakle, knew potiče od to know, međutim upotrebljava se kada je u pitanju past simple. I knew all of the answers. Nobody knew where he was. They knew where I work. I sada prelazimo na known. Known je particip koji se nalazi u trećoj koloni nepravilnih glagola. U rečenici uvijek stoji ispred ovoga glagola pomoćni glagol to have u svim oblicima have, has ili had. If I had known, I would have helped her. Da sam znala, pomogla bih joj. Dakle, if I had known, u ovom slučaju imamo had known i naravno u pitanju je past perfect. Naravno, particip grade past perfect ili present perfect između ostalog. She has known me for a long time. Dugo me poznaje ili ona me dugo poznaje. U pitanju je present perfect has known. He has known Sally since he was a child. Poznaje Sally od kada je bio dijete. Dakle, ponovo je u pitanju present perfect. Dakle, present perfect se upotrebljava kada je događaj zapravo počeo nekada u prošlosti, ali i dalje utiče na sadašnjosti. Ali ono što je bitno za vas jeste da znate da se ispred known uvijek nalazi pomoćni glagol have, had ili has i da je u pitanju particip. If I had known, I would have helped her. She has known me for a long time. He has known Sally since he was a child. I sada da vidimo koja je razlika između know, knows, knew, known i knowing. I know the answer. Ja znam odgovor. Dakle, u pitanju je present simple za radnju koja se događa upravo sada u sadašnjosti. He knows the answer, on zna odgovor. Također je u pitanju present simple, samo što se know upotrebljava u svim licima osim u trećem licu jedine kada se upotrebljava knows. I knew the answer, ja sam znala odgovor. Naravno, u pitanju je past simple. Past simple se upotrebljava za radnju koja se dogodila u prošlosti i koja se završila. Dakle, ja znam odgovor i ja sam znala odgovor. Razlika je u vremenima. If I had known the answer, I would have answered it. Da sam znala odgovor, odgovorila bih, ali nisam znala. I u tom slučaju se upotrebljava had known. A naravno u pitanju je
Past perfect, jeste, pošto se glagol known upotrebljava kada je u pitanju treća kolona nepravilnih glagola i naravno to je particip. Dakle, past perfect se upotrebljava za dvije radnje u prošlosti kako bi se razlikovalo koja se radnja dogodila prvo i kako bi naravno druga radnja zaustavila prvu radnju. Dakle, ja da sam znala odgovor, ja bih odgovorila, ali pošto nisam znala, nisam ni odgovorila. I imamo he had a knowing look. Imao je sveznajući pogled. Dakle, a knowing look, nešto je znao što je svima ostalima skriveno. He had a knowing look. A knowing look, pridjev. Dakle, knowing opisuje look. Imao je sveznajući pogled.